I pozdrav ekipa, evo danas nalazimo se u Maloj Subotici, u Međimurskoj županiji, u posjetu Dobrovoljnog vatrogasnog društva Mala Subotica. Više o DVD-u Mala Subotica u nastavku. Pozdrav, evo nas u Međimurskoj županiji, u Maloj Subotici, kod naših domaćina Dobrovoljnog vatrogasnog društva Mala Subotica. S nama je njihov predsjednik, gospodin Ivica Kovačić. Pa, domaćine, hvala što ste nas pozvali. Dobro nam došli. Malo je hladno, je, ali nema veze, nas ništa ne može spriječiti vatrogasci smo. Snimanju. Gledatelje zanima nešto, kada ste osnovani? Dobrovoljno vatrogasno društvo Mala Subotica osnovano je 7. svibnja 1893. godine. Originalni zapisnik iz tog doba veli da se grupa od 33 građana osnovala i napravila inicijalni odbor i tako je nastalo DVD Mala Subotica. Društvo se s godinom u godinu moderniziralo, nabavljalo opremu, tako da smo tu danas gdje jesmo. Odlično. Koliko danas DVD Subotica, Mala Subotica broji članova? Evo, danas DVD Mala Subotica ima 80 punoljetnih članova i 50-ak pripadnika mladeži i pomlatka. Znači vi radite sa djecom i to vam je, idete takmičenja, ovo ono, vjerovatno i sve? Naravno, znači primarna zadaća za rad s djecom je vatrogasna natjecanja za djecu i mladež, međutim naši mentori koji su za to obučeni i školovani rade i s djecom i na drugim edukativnim programima. Odlično. Ovaj vatrogasni dom ovdje, je li tu vi ste koliko ove godine slavite 130 godišnjicu? Tako je. Znači vatrogasni dom postoji dugi niz godina, on je obnavljan, dograđivan, tako da se u njemu nalazi garaža u kojem je navalno vozilo i kombi vozilo. Gore na katu nalazi se multifunkcionalna dvorana sa uredom, dole su garderobe za operativni dio naše postrojbe, a vani, kao što vidite, nalazi se ova vatrogasna ručna šprica. Vi imate i u najmu jedan poslovni prostor. Tako je. Bili smo unutra, posjetite svakako, prekrasan pub. Da. Ovaj poslovni prostor, znači kafić pub koji se tu nalazi, nama svake godine donosi neku zaradu, čime mi onda u stvari postajemo još bolji, jer nabavka oprema je vrlo skupa, a svaka pomoć financijska dobro dođe. Odlično. Možemo onda otići pogledati malo. Možemo. Što imate. Idemo vidjeti šta dečki imaju. Ajmo. Eto, ulazimo u našu dvoranu. Ovdje na ulazu, kao što možete vidjeti, tu je taj originalni zapisnik sa osnivačke skupštine iz 1893. godine sa svim potpisima i na mađarskom jeziku. Odlično. Ajmo do dvorane. Znači odmah tu se ulazi, prekrasna sala. Naravno. Odlično, znači ovo je vaša sala za okupljanje skupštine. Tako je. Sve je puno prekrasnih pehara, znači dosta ste aktivni u ovom dijelu
sportskom i takmičarskom? Jesmo. Evo, čast mi je da se mogu pohvaliti da na svim općinskim i međuopćinskim natjecanjima koje se događaju nama, mi sudjelujemo sa minimalno 4 ekipe, znači muška A, muška B, žene A, žene B, ponekad imamo i 2 muške B, tako da se svi sa tih natjecanja vraćamo sa peharima. Odlično. I prekrasna gradnja ovoga svoda, ovo fino laminirano, ovo drvo. Odlično. Ovo mi se baš sviđa. Da. Osim ove sale, vi što imate još gore? Tu imamo znači ured gdje održavamo mini sastanke, znači zapovjedništvo ili zapovjednik predsjednik kada dogovaramo određene aktivnosti koje bomo provodili sljedeći mjesec. I tu je mala čajna kuhinjica. Mala čajna kuhinjica, da. Ovo me podsjeća na školu, tu je odmah i pult za izdavanje hrane. Naravno. Znači svaka proslava, svaka skupština zahtijeva i određene domjenak. I tu je sanitarni čvor. Tako je. Muški, ženski. I to je više manje to što imamo u ovom gornjem katu. Tako je. A dole je operativa? Dole je operativa. Operativa nam je trenutno na 2 lokacije, što nam u stvari daje određenu prednost. Prednost nam daje da možemo s 2 lokacije istovremeno izlaziti van na intervenciju sa određenim brojem članova, ali o tome će vam više govoriti naš zapovjednik društva. Dobro. Vi na području općine imate još neke DVD-ove? Tako je. Općina Mala Subotica sastoji se od 4 naselja i svako naselje ima svoje vatrogasno društvo. Možete i nabrojati to? Može, znači od najudaljenijeg s one strane, znači DVD Držimorec Strelec, DVD Palovec, tu smo mi u centralnom dijelu DVD Mala Subotica i gore je DVD Sveti Križ. Osim ove sale vidimo da imate pehare i ovdje u samom ovom ulazu, a ovo su novijeg datuma. Tako je, znači to su pehari osvajani u 2022. godini. Također, kao što vidite, svaka ekipa je donijela jedan pehar, izuzetno smo ponosni na naše natjecatelje. I predsjedniče, nešto držite u ruci što je ponosno, vidite. Da, znači to je plaketa koje naše društvo, hvala Bogu, svake godine dobiva od Vatrogasne zajednice Međimurske županije, plaketa koja je nagrada za naš rad i trud u vatrogastvu u Maloj Subotici. Eto, čestitam na priznanju. Hvala. Eto, odlično. Ja sad idemo do operative, dole nas čeka zapovjednik, pa vidimo se kasnije na kraju. Može. Ajde, živjeli. I evo nas sa našim zapovjednikom, Matej Obadić. Tako je. Zapovjednik Dobrovoljnog vatrogasnog društva Mala Subotica, ali i pripadnik javne vatrogasne postrojbe Čakovec. Da. Kako to ide sve jedno s drugim? 24 sata svaki dan u vatrogastvu. Dobro, tako treba. Matej, evo nas ovdje ispred vatrogasne pumpe, već kad idemo sa operativom, ovo je izgleda jedno od prvih vozila koje je bilo na ovom području, odnosno zaprežnih kola. Da, tako je. Znači, koliko otprilike je stara? Pa točno starost ne znam, ali znači 2016. godine je obnovljena pumpa. To moram pohvaliti našeg člana Mladena Jelenića, on je i dugogodišnji predsjednik društva. On je svojim radom obnovio pumpu. Pumpa je funkcionalna. Svake godine u ljetnom periodu se i isproba. Vježba se, čak odlaze naši članovi na natjecanja sa zaprežnim pumpama, pogotovo veterani, tako da onda tu ponavljaju gradivo. Odlično, odlično. A kolega vatrogasac, limeni? Kolega vatrogasac nazvan Glorija, od naših članova također između ostaloga Mladen Jelenić, a i još nekolicina drugih članova su si uzeli truda, te su iz starih vatrogasnih aparata napravili ovog jednog velikog vatrogasca koji tu čuva naš vatrogasni dom. Noćni čuvar. Noćni čuvar, tako je. Dobro je. Matej, idemo malo vidjeti što se tiče operative, vodite nas u prvu garažu, može? Može. Idemo. Evo, možete ući u naše vatrogasno spremište, to je garderobu.
Znači ovo je garderoba u našem spremištu. Svi operativni članovi imaju svoju zaštitnu opremu ovdje. Pa koliko imate vi operativnih članova? Ovdje vidim dosta ovih osoba. Na ovoj lokaciji nalazi se 21 operativni član, ukupno imamo 25, s tim da znači 4 operativnih članova je izmješteno na drugu lokaciju. Aha, vidim, neko se boji da nam je upao šećer. Pa to su ostale čokolade, svake godine nas iznenadi Svete Nikola pa svi operativci dobe čokolade, ovi si još nisu podigli svoje ili njim nisu zafalile. Dobro, znači vi držite tu sa još koliko, 4 DVD-a je ukupno? Da, znači mi smo centralno društvo u općini. I lokacijski se nalazimo u samom centru općine, prvenstveno pokrivamo naselje Mala Subotica, ali djelujemo i u ostatku općine s ostalim društvima, znači ukupno je 4 vatrogasna društva u općini. Dobro, vama javna vatrogasna postrojba isto izlazi na... Da, znači javna vatrogasna je relativno blizu, 10 kilometara. Ma, to je tu u dvorištu. Da, blizu jako. Tako da praktički, znači, u bilo kojem naselju da se dogodi intervencija uvijek izlaze minimalno 2 DVD-a plus postrojba, tako da dovoljne snage da se bilo šta riješi, kakve god probleme. Dobro, tu dolazeći ovamo vidjeli smo da tu ima industrije. Da, znači i u našem selu i u okolnim selima ima dosta tvornica, dosta industrijskih postrojenja. Tako da dosta je i požarna ugroženost. Evo da napomenemo, jedna besplatna reklama, tu se nalazi poznata tvornica obuće Hikes koji rade i za vatrogasce. Da, znači baš u naselju Mala Subotica nalazi se pogon tvrtke Hikes, relativno blizu 300 metara od vatrogasnog doma i između ostalog oni proizvode čizme za vatrogasce. Dobro. Imamo ovdje nešto na podu, neki kukac je tu, pa ako bi nam mogao objasniti o čemu se ovdje radi. Da, interesantno. To je naš hrošč, naime nakon dugotrajnih intervencija nekim članovima malo problem izut čizme, pa se jedan naš član dosjetio, pa evo napravio priručni alat za izuvanje cipela ili čizama, znači da može upotrijebiti za lakše skidanje. Sve sam vidio, ovo još nisam vidio. Jedinstveni ste. A treba se prilagoditi. Kakve probleme detektiramo, tak se prilagodimo njima. Odlično. Možemo onda nastaviti dalje. Što imate dalje? Tamo je znači ovdje na kraju imamo sanitarni čvor i mala čajna kuhinja s kupaonom. Kombinirano dalje, znači iz garderobe imamo 2 izlaza u garažu. To je napravljeno iz toga načina. Znači ovdje dolazi naše navalno vozilo, kroz ulaz koji smo mi prošli se kreću vatrogasci, dok kroz prednji ulaz prema vozilu ide vozač i voditelj intervencije. Ko već dođe, da li sam to ja ili moj zamjenik. To je tako napravljeno iz razloga da možemo čim brže uskočiti u vozilo kad se nešto desi, a tak smo i smješteni u garderobi po pozicijama. Vatrogasci su prema iza, vozači prema naprijed, tako da se ne ometamo jedni druge kad... Prilikom oblačenja. Da. Tu se nalazi, možemo krenuti sad već sa voznim parkom? Možemo, znači na ovoj lokaciji se nalazi navalno vozilo naše, Mercedes Atego, 2001. godište, kod nas je sad 5 godina, nabavili smo ga iz Nizozemske. Rabljeno vozilo, znači i nalazi se kombi vozilo Opel Vivaro koje je dobiveno iz programa OKFŠ-a 2021. ako se ne varam. Prve, znači to je to vozilo za prevoz vatrogasca, da. Tu se još nalazi manje skladište operativne opreme, znači usisne cijevi, usisne košare, pumpe, agregat, karnistri s penelom rezervni i takve neke stvari koje ne koristimo često, a mogle bi nam potrebati na intervencijama. Također, znači rezervna odjeća i obuća. Mala priručna radiona. Da, mala priručna radiona, imamo kompresor, znači navalno vozilo je stalno pod strujom i pod zrakom, tako da
prilikom malo izlaza vidjeti navalno vozilo. možemo odmah izaći. Da, evo, možemo do navalnog vozila. Možemo, znači, tu je vozačeva kabina. Evo, malo Ovdje ćemo samo pogledati. iza momčadska. Znači, to je to iz Nizozemske što ste... Da, vozilo je 5 godina kod nas, trenutno jako dobro nas služi. Mi smo ga prilagodili sebi i svojim prilikama, potrebama, zavisno kako već treba. I lijepo ste ga. Lijepo, baš odlično vozilo. I ovo je vaše navalno vozilo, koliko ima vode? Navalno vozilo ima 1500 litara vode, ima standardno, znači, opremu za gašenje vodom, opremu za gašenje pjenom, 120 litara penila u karnistrima, znači nema spremnik, ima 2 vitla po 90 metara za brzo navalo, imamo 5 kompleta izolacijskih aparata, hidrauličnu opremu za prometne nesreće. Znači i za tehničke intervencije i za strukturne. Tako je. Znači vozilo je opremljeno kompletno za sve vrste intervencija na koje izlazimo. Voda koju ima je dovoljna za početno gašenje, s obzirom da su sva naselja kod nas dobro opremljena hidrantskom mrežom. A posjedujemo, znači, autocisternu koja se nalazi na drugoj lokaciji. Pa onda krenimo na tu drugu lokaciju da vidimo autocisternu. Može. I nalazimo se na drugoj lokaciji, u biti ovo je još veće spremište nego ono tamo. Da, znači nalazimo se na lokaciji općinskog vatrogasnog spremišta koje je prošle godine završeno. Znači zajedno s općinom se izradio ovaj prostor, s obzirom da su postojale potrebe za nama za izmještanje operativaca, iz razloga jer je i općina, a i naselje na pola presječeno prugom. Pa u slučaju intervencije može se desiti da je naše navalno vozilo odsječeno od ostatka sela na jedno vrijeme, tako da nam je odgovaralo da smjestimo dio operativaca tu, a općina također za svoje potrebe da napravi garaže. Znači samo pola, odnosno 1/3 ovoga... 1/3, da, je naša, znači za naše potrebe koje nam trebaju. Prošle godine ovaj objekt završen, ove godine još slijedi vanjsko uređenje. I na ovoj lokaciji se nalazi kombi vozilo još jedno, ono je trenutno na servisu. Nalazi se autocisterna Renault Kerax, 5000 litara vode, to nam je relativno novo vozilo, iako je rabljeno. Rekli ste tamo preko, na onoj livadi, tamo vam je... To je, da, znači isto nam je odgovaralo da imamo spremište na ovoj lokaciji, jer preko puta je vježbalište koje je od strane općine dano nam na korištenje, pa tu onda držimo i opremu za natjecanje i za mladež i za seniore, tako da nam je sve tu uskladišteno. Pa pogledajmo što imate u skladištu. Može. I tu se nalazi ta autocisterna. Tako je. Znači to je autocisterna Renault Kerax, isto iz 2001. godine. To nam je najnovije vozilo, trenutno je kod nas 2 mjeseca. Nabavljeno je iz Poljske. Ima, znači, pogon na sva 4 kotača, 5000 litara vode, vitlo za brzu navalu, na krovu nadogradnje ima i monitor, ima spremnik sa 500 litara pjenela, što nam je prateće vozilo za slučaj da imamo intervenciju na području gdje nema hidranta ili izvan naselja, s obzirom da oko svih naselja ima dosta poljoprivrednih površina, pa znaju tu izbijati požari, pa nam zatreba veća količina vode. Također, kako sam prije, znači, napomenuo, tu se nalazi dio operative. Tako je. S obzirom da je naselje na taj način ispresječeno prugom, onda ovaj dio operativaca koji su bliže ovoj lokaciji, koji ne stignu na onu prvu lokaciju, su izmješteni ovdje, tako da praktički iz 2 lokacije imamo istovremeno izlaz sa 2 vozila. I predsjedniče, prije nego što se oprostimo,
Prestrašio sam se kad sam dolazil danas ovdje. Na svakoj 5. banderi imate kamere. U biti, jesu li tu uopće kamere? Na sreću to nisu kamere za nadzor prometa, to su naši zvučnici. Znači, to je jedan sustav koji sa centralnog mjesta može cijelom selu Mala Subotica davati određene obavijesti. Znači, zvučnici su po banderama, ljudi, nemojte se bojati, nisu kamere, nego su zvučnici, oni puste najprije, ima neki marš. Tako je, to je tradicionalni bajerski marš i da, znači, svi mještani znaju da u tom trenutku poslije toga slijedi obavijest koja obavijesti mogu biti razne. Tako je, znači o sportskim događajima, kulturnim događajima, izgubljeno, nađeno, nema pravila. Evo vidite ljudi što mi sve, koje bogatstvo mi u Hrvatskoj imamo. Znači ovo ja još nisam čuo, ali eto, drago mi je da se susreo. Znači ne bojte se, kamere nisu. Možda ima koja kamera skrivena unutra, ali to mi ne znamo. Nećemo reći. Još bih samo napomenuo da postoji neformalna Facebook grupa koja se zove Udruga za zaštitu sobočke tradicije i zvučnika, pa povremene objave možete i tamo pratiti. Pogledajte to na YouTube-u. Na YouTube-u. Na YouTube-u pogledajte, ali najprije pogledajte sve naše kanale, na našem kanalu sve naša videa, imamo ih sad već popriličan broj, like, subscribe, kako se ono još kaže? Nešto? Pretplatite se na kanal, to se ne plaća, inače samo ružno su naši to preveli, pretplati se, ali nije. Stisnite onaj crveni gumb, tako ćete nam pomoći u našem radu, odati nama priznanje za ove emisije i ove naše druženja sa vatrogascima. Zapovjedniče, hvala na iscrpnom prikazu vaše operative. I predsjedniče, hvala vam što ste nas pozvali. Bili ste izuzetni, ugodni domaćini. Nadam se da se ponovo vidimo. Hvala i vama, očekujemo vas ponovno. Odlično. Dragi gledatelji, to bi bilo sve za sada iz Male Subotice. Vidimo se u sljedećoj emisiji. Ne znamo otkuda, to nek ostane tajna. Pozdrav! Pozdrav! Eto, to je to.